Brzo, sigurno i jednostavno. 3 su temeljna zahtjeva suvremenih korisnika poštanskih i dostavnih usluga. Upravo im to nudi Paket 24, nova usluga Hrvatske pošte koja dostavu paketa vodi na novu razinu. Paket 24 je jedina usluga u Republici Hrvatskoj koja je ravnomjerno rasprostranjena po cijelom teritoriju Republike Hrvatske i podrazumijeva uručenje idući dan za odabrane gradove. Usluga se prikuplja na adresi korisnika i zapravo dostavlja u garantiranom roku koji sam korisnik odredi. Dakle, pošiljka do odredišta stiže u roku 24 sata. Pošiljatelj pritome ne mora brinuti hoće li paket doista stići, jer je u svakome trenutku moguće provjeriti gdje je on na svome putu. Sigurnost i praćenje pošiljke ključni su element usluge, no jednako je važna i fleksibilnost, pa korisnici imaju na raspolaganju nekoliko opcija ugovaranja usluge. Najjednostavnije ugovoriti uslugu je posjetom na službene stranice Hrvatske pošte, gdje se ispunjavanjem seta podataka o pošiljkama zapravo kreira sam nalog za prikup i za dostavu. Drugi način je jednostavno posjeta poštanskom uredu, a za pravne osobe smo zapravo osigurali potpisivanje ugovora kojim se definiraju određene preferencije korisnika, odnosno sam način poslovanja sa samim korisnikom. Uslugu Paket 24 koristim u privatne, ali i u poslovne svrhe. Ono što smatram kao prednost je što je usluga maksimalno prilagođena korisniku, te uz različite pogodnosti je isto moguće naručiti putem web stranice, telefonskim putem ili u poštanskom uredu. Ako se ne snalazite s digitalnim kanalima, usluga se može naručiti pozivom u kontaktni centar, a moguće je dogovoriti i da dostavljač pokupi vaš paket na traženoj adresi. I ne manje važno, pošiljke stižu i subotom. Pri tome je moguće pratiti status isporuke, ali i kontaktirati dostavljača te primati najavu dostave putem SMS-a ili elektroničke pošte. Ono što meni posebno odgovara je narudžba putem web stranice, preuzimanje i dostava pošiljaka subotom te praćenje moje pošiljke kako bih znala u svakom trenutku gdje se ona nalazi. Digitalno doba mijenja i globalnu trgovinu usmjeravajući je prema internetu. To je danas pokretač rasta, ujedno i pokretač promjena na tržištu pošiljaka i dostave. Kupujući preko internet trgovine, preferencije korisnika su sve veće i veće i Hrvatska pošta na tom tragu i radi određene investicijske cikluse. Kao primjer, prošle godine je akvizirana dostavna kompanija Startup, prvi put u hrvatskoj povijesti, gdje zapravo se ta kompanija na temelju crowdsourcing principa bavi dostavom paketa idući dan. Ako bi rekli jednostavnim rječnikom, to je Uber za pakete. Samom nadogradnjom takve jedne platforme zapravo omogućavamo da danas, sutra ili vrlo brzo imamo uslugu dostave isti dan na hrvatskom tržištu, što je zapravo potpuno praćenje tržišnih trendova kako u Europi, tako i u svijetu. A to prije svega podrazumijeva sigurnu dostavu i brigu o paketu.